Poštovani slušatelji, evo, baš se radujemo danas da u našoj emisiji ni manje ni više imamo, evo, jednog od kandidata na ovogodišnjim predsjedničkim izborima. Ovdje u našoj njujorškoj zajednici barem ne znamo, barem za sada, puno o njemu, pa nam je evo samim time još draže da ga možemo danas ugostiti i vama predstaviti, iako evo baš sam s gospodinom Jonjićem malo razgovarala, ima nekolicina ljudi koji evo znaju za gospodina Jonjića, kao i mi ovdje. Dakle, evo naslutili ste, drage Hrvatice i Hrvati, moj današnji gost je gospodin Tomislav Jonjić. Najbolje će biti da vam se gospodin Jonjić sam predstavi, pa evo s time ćemo započeti, a zatim nastaviti evo s nekoliko pitanja za gospodina Jonjića. Gospodine Jonjić, dobrodošli u subotnji program New York Croats radija i lijep vam pozdrav. Lijep pozdrav i vama i vašim slušateljima, naravno svim Hrvatima i Hrvaticama u New Yorku i SAD-u. Hvala lijepo. Evo mi bismo za početak, dakle, naravno voljeli da vidimo tko je Tomislav Jonjić, pa kažete evo za naše slušatelje tko je Tomislav Jonjić, kažite nam malo o sebi. Evo, ja sam odvjetnik u Zagrebu, rođen 1965. godine u Imotskome, dakle u južnoj Hrvatskoj. Sin sam političkih zatvorenika, moji su roditelji naime 1959. godine zbog osnivanja jedne protujugoslavenske i protukomunističke ilegalne naravno organizacije na Imotskoj gimnaziji završili na višegodišnjim robijama i to je ono što će pomoći da ja kasnije postanem, pomoći u navodnicima da ja kasnije 1997. godine postanem urednikom političkog zatvorenika, časopisa koji redovito objavljuje Hrvatsko društvo političkih zatvorenika. Dakle, odvjetnik sam koji je pravo diplomirao 1988. u Zagrebu, kasnije sam doktorirao povijest, noviju povijest i to na Ivi Pilaru, dakle jednom od ideologa protujugoslavenstva. Objavio sam 11 knjiga, hrvatski sam branitelj, radio sam u diplomatskoj službi, bio sam u jednome mandatu, dakle od 2017. do 2021. godine zastupnik u Zagrebačkoj gradskoj skupštini na listi neovisna lista Brune Esih koja je tada postojala. Evo, dakle, to su osnovne činjenice iz moga životopisa. Oženjen, otac 3 djece i djed 5 unuka, dakle 4 momka i 1 curice. Čestitamo na svemu što ste naveli. Dakako, evo rekli ste ovo je ono bazično, a i to je impresivno. Pa vam čestitamo na svemu što ste kazali. No ajmo sad mi na, evo, predstoje nam predsjednički izbori. Kako ste, gospodine Jonjić, došli do toga da se kandidirate na ovim predsjedničkim izborima? Pa ja mislim, a čini mi se da to mišljenje dijeli dobar dio Hrvata, da naša domovina, da Hrvatska već dugo srlja prema provaliji, dakle da se hrvatsko društvo rashrvaćuje, da su podjele u njemu sve veće, da je sve dublji jaz između Hrvata u domovini i Hrvata u iseljeništvu, da je politička atmosfera u zemlji sve zatrovanija, da prevladava malodušje, dakle demoraliziranost, da mladi nažalost iseljavaju, da smo žrtve migracija koje mijenjaju lice Europe i dakle da se radi o jednome dramatičnom trenutku nacionalne europske povijesti s obzirom na rusku agresiju na Ukrajinu, s obzirom na zbivanja na Srednjem istoku i Bliskom istoku i dakle da sve te okolnosti svakoga od nas sile na to da pokuša pridonijeti promjeni smjera kojim se Hrvatska kreće, pokušaju da se stvari preokrenu. Kod mene osobno je kap u punu čašu bilo proljetošnje Milanovićevo protuustavno nastojanje da se na vlast dovede ekstremna ljevica, realno govoreći, i u čemu su nažalost sudjelovali i bili spremni asistirati i oni koji bi danas to zaboravili, pa i neki predsjednički kandidati, dakle koji su Milanoviću ili izravno ili prešutno pružali potporu u tome pokušaju koji se srećom nije izjalovio. To je dakle kod mene dovelo do odluke da se upustim u kandidaturu, potpuno svjestan da sam ja u poziciji Davida koji se bori protiv Golijata, ali povijest nas uči da David u toj bitci nije nužno poražen. Pa prema tome idemo u tu bitku do kraja, pa što Bog dade i sreća junačka. Tako je, apsolutno. Uvijek treba stremiti za onime što osjećamo. Ako imamo jasan cilj, apsolutno uvijek je vrijedno toga, barem pokušaja.
A vaše geslo, evo vaš poziv ili svojevrsna najava vaše predsjedničke kandidature glasi poziv na jedinstvo. Evo, na neki način to ste vi kazali u prethodnom vašem izlaganju. Poziv na jedinstvo, gospodine Jonjić. Što mislite po time? To je vaše geslo. Postoji ona legendarna izreka Viktora Hugoa, francuskoga književnika velikoga, da mnoštvo ima previše glava da bi imalo jednu misao. Dakle, svi smo mi svjesni da u jednom demokratskom društvu da su nužni, neminovni društveni prijepori, društvene nesuglasice, neslaganja i da neko mehaničko i apsolutno jedinstvo nije moguće. Međutim, kad su posrijedi ključna nacionalna pitanja, onda zapravo se treba ravnati onim načelom svetoga Augustina, dakle, koji je glasi otprilike u nužnome jedinstvo, u sporednome sloboda, u svemu ljubav, odnosno snošljivost. Ono što je nama kao narodu nužno i ono oko čega ne bi smjelo biti i ne smije biti nikakvih kompromisa ni oklijevanja, to je hrvatska državna neovisnost. Dakle, slobodna, neovisna, demokratska Hrvatska kakvu smo čeznuli, za kojom stremimo i čiji su temelji zapravo danas postavljeni sa svim njezinim manama i vrlinama. Naravno, današnja Hrvatska ima bezbroj mana, ali one nisu takve da bismo smjeli s prljavom vodom izbaciti dijete. Dakle, ne smijemo u kritikama današnje Hrvatske države, koliko god te kritike bile utemeljene, ne smijemo dati potvrdu onima koji tvrde da je Hrvatska promašen pothvat, da je neuspjela država. Takvih, nažalost, ima. A velika većina hrvatskog naroda bila je spremna na žrtvu za državu, bila je to spremna i prije 1991. godine, ali je tu spremnost s jednim silnim oduševljenjem pokazala 1991. godine, a uvjeren sam, dakle, da je i danas spremna žrtvovati se za slobodu i neovisnost demokratske Hrvatske, i upravo takvima se ja obraćam i upravo takve pozivam na slogu i jedinstvo oko tih temeljnih nacionalnih ciljeva. Lijepo, a recite nam što bi naravno vi rekli, što vas zapravo razlikuje od ostalih kandidata? Evo, moje pitanje je na neki način bilo što imate za poručiti i ponuditi hrvatskom narodu, to ste kazali, no međutim zanima me što vas razlikuje po vašem mišljenju od ostalih kandidata i zašto bi Hrvat baš glasovao za vas? Ja sam, za razliku zapravo od gospodina Mira Bulja, koji se Mira Bulja, koji se zadnji kandidirao prije nekoliko dana i koji također kao i ja nije izdanak jedne jugoslavenske komunističke obitelji, dakle ja sam sve do njegove kandidature bio jedini koji je potjecao iz protujugoslavenskih i protukomunističkih krugova, dakle i osobnim izborom i izborom vlastite obitelji. S druge strane, za razliku i od njega i od svih ostalih, ja nisam kandidat ni jedne stranke, niti neke disidentske skupine koja se odcijepila od neke stranke, nego želim biti kandidat hrvatskog naroda, dakle svih onih kojima je nacionalni interes ispred i iznad stranačkog. Naravno, i Ustav propisuje i logika nalaže da ću, budem li izabran, nastupiti kao predsjednik svih Hrvata, uključujući i one koji misle drugačije od mene, ali se svojih, dakle, svjetonazorskih, ideološko-političkih, nacionalnih i znanstvenih uvjerenja neću odreći nikada ni po koju cijenu. To znači, dakle, da ću i prošlost i sadašnjost, pa i naravno i budućnost hrvatskog naroda gledati hrvatskim očima i nikad neću odustati od uvjerenja da je jugoslavenstvo najveća zabluda i najveći zločin koji je počinjen nad hrvatskim narodom i da se jugoslavenstvom Hrvate moglo zarobiti, ali ih se nikad nije moglo osloboditi. Nikad se Hrvatsku nije moglo osloboditi Jugoslavijom, dakle ni 1914. ni 1918. ni 1941. ni 1945. pa ni 1991. ni 1995. Uvijek je za nas jugoslavenstvo u svakom obliku bilo i ostalo okupacija. I zbog toga sam, dakle, zagovornik apsolutnog raskida sa svim onim što simbolizira jugoslavenstvo i komunizam. Pa evo, baš na neki način ste ovo ispomenuli malo prije, što ću vas sad, citirat ću zapravo vas. Rekli ste jednom prilikom, nastupam opće hrvatski i nadstranački, znači ne produbljujem podjele, moramo graditi onime čime raspolažemo. Na neki način ste to već objasnili, evo možemo li zamoriti još par riječi o tome? Jasno je, dakle, rekoh malo prije, podjele oko stanovitih pitanja su neminovne, razlike su neminovne u našim mišljenjima, ali oko temeljnih pitanja kao što je Hrvatska država i hrvatski sadržaj te države, dakle, jer mi danas
formalno imamo Hrvatsku državu, ali ta je država, nažalost, i dalje impregnirana jugoslavenskim sadržajem. U njoj se i dalje njeguju jugoslavenske vrijednosti, u njoj se i dalje štuju simboli okupacije Hrvatske, a ne oslobođenja Hrvatske. To je nešto što je po mome sudu neprihvatljivo, to je ono s čim treba raskinuti. I na toj platformi, recimo to tako, odnosno na tom programu ja pozivam na slogu i jedinstvo hrvatskog naroda, jer zapravo rezultati svih izbora od 1990. do danas pokazuju da velika većina Hrvata želi upravo to, dakle želi raskid s jugoslavenstvom, želi raskid s jugoslavenskom komunističkom baštinom. Ma pa naravno. A recite nam, gospodine Jonjić, za kime se vi, evo baš vi, Tomislav Vonjić, za kim se Tomislav Jonjić vodi? Koji su vaši uzori? Naravno i kroz povijest nas zanima. Mene su roditelji odgajali na Anti Starčeviću i na Antunu Gustavu Matošu i to je ono što čitav život studiram. U tom pogledu nisam napredovao, niti uzmaknuo ni jedan milimetar, niti kanim uzmaknuti, jer dakle mislim da je sve što treba, da je to jedini zapravo pravi putokaz za rješenje, za promatranje i rješenje hrvatskog nacionalnog pitanja. Naravno, u naše se doba svojom veličinom i svojim zaslugama ističe predsjednik Tuđman. Da se razumijemo, ja sam Tuđmanu, dakle danas imam 59 godina i bio sam u vrijeme kad Franjo Tuđman dolazi na vlast, imao sam 25, dakle nisam baš bio klinac. I čitavo vrijeme njegova života ja sam mu bio u oporbi, nisam nikad, ni jednog sekunde nisam član Hrvatske demokratske zajednice i u brojnim tekstovima koje sam objavio od 90. do danas, Tuđmanu sam uputio mnoštvo prigovora, a neke od tih prigovora bih uputio i danas. Međutim, onaj ko se je praktično bavio ili se sada praktično bavi hrvatskom nacionalnom politikom može sebi predočiti, može zamisliti pred kakvim se teškoćama i preprekama Tuđman našao 1990. godine s jedne strane, a s druge strane činjenica uspostave i obrane Hrvatske države potire sve nedostatke koje u Tuđmanovo doba nisu iskorijenjeni, ali i one koji su u to doba možda i nastali, jer ima i takvih, dakle ima nekih za koje je on zapravo odgovoran. Međutim, pred svi ti njegovi grijesi i propusti, svi njegovi nedostaci, sve njegove grijesi mladosti i pogreške zrele dobi uzmiču pred činjenicom da je pod njegovim vodstvom ostvarena Hrvatska država. I to je ono što je temeljna vrijednost i dakle to je ono što će ući u povijest hrvatskog naroda, a sve ostalo će potamniti, sve ostalo će se zaboraviti. Naravno, s time se svi slažemo, to je jasno, to je čisto iz povijesti, naravno. Jasno. Ali evo, drago mi je da ste spomenuli i Starčevića malo prije, jer kazali ste negdje da ste od Starčevića upravo naučili da treba slijediti načela, a ne pojedince. Možete li nam to malo pojasniti? To je jedna od poznatih Starčevićevih misli, a život svakodnevni, život svakoga dana nas poučava koliko je ona ispravna. Dakle, tu ispravnost te misli da se treba ravnati načelima, ne pojedincima, vidimo i u našemu političkom životu, jer ima u našemu političkom životu puno pojedinaca koji su nastupali kao mesije, kao spasitelji, kao izbavitelji, koji su nam obećavali brda i doline, a onda su vrlo brzo kapitulirali i prodali se za kakve, položaje, beznačajne dužnosti, sinekure i tako dalje. Zato kad promatramo te pojedince, onda treba suditi ne po onome što oni govore i rade danas ili 2 dana ili 10 dana prije izbora, nego treba govoriti ono što su radili i govorili prije, kad pred njima nisu bile kamere, kad nije bila predizborna kampanja u jeku, treba dakle promatrati što su radili i govorili tokom cijeloga svog života, jer ima ona biblijska, po plodovima ćete prepoznat ljude, ali kakvi god bili najkvalitetniji što mogu biti, pojedincima se nikad ne treba predati, nikad ne treba idolizirati pojedince, jer su načela jedino ono što vrijedi i što treba slijediti. Jedino načela nas nikad neće izdati. I ako se ravnamo načelima, onda nikad nećemo završiti na stramputici. Ako dopustimo da nas pojedinci vode kao što se ovce vodilo na solilo, to će stariji naši naraštaji pamtiti što znači, ili znaju to iz hrvatskih književnih dijela, tad će se vrlo lako završiti na stramputici. Dobro, evo još jedna digresija, kao što smo se vratili malo na Starčevića kojega ste spomenuli ste naravno i Tuđmana.
i 91. i Domovinski rat, pa evo ne mogu da ne kažem da pratimo i čitamo da mnogi hrvatski branitelji su javno stali upravo uz vas, gospodine Jonjić, je li to točno? Jesu, ja i ovom prilikom zahvaljujem i njima i svima ostalima koji su javno izrazili potporu, dakle među ostalima mi je javnu potporu izrazilo i Hrvatsko društvo političkih zatvorenika, dakle jedna od nestranačkih i nadstranačkih udruga koja okuplja borce protiv Jugoslavije i komunizma. Potporu mi je izrazio i veliki broj hrvatskih iseljenika, među kojima su i mnogi bivši hrvatski politički emigranti. I svima naravno i ovom prigodom izražavam duboku zahvalnost, a potpuno je prirodno da se među mojim podupirateljima nalazi i veliki broj visokih časnika Hrvatske vojske, odnosno branitelja. Dakle, tu ima čitav niz generala, brigadira Hrvatske vojske, invalida Domovinskog rata i tako dalje, jer sve nas zapravo veže, evo onaj malo prije spomenuti potpuni otklon od jugoslavenstva i komunizma i skrb, briga za hrvatsku državnu neovisnost. Svi zapravo želimo samo jedno, da Hrvatska država napokon dobije hrvatski sadržaj, dakle da se ostvare snovi onih koji su 1991. godine stavili glavu u torbu i svrnuli u borbu za hrvatsku državnu neovisnost. Drago mi je da ste spomenuli evo vaše podupiratelje, barem neke od njih ste sad upravo spomenuli, evo baš sam vas željela pitati tko je zapravo u vašem, nazovimo ga stožeru, jel, ako možemo to tako nazvati, odnosno tko vas još podupire, odnosno malo ćemo proširiti ovo pitanje, koje je vaše biračko tijelo, gospodine Jonjiću? Taj popis podupiratelja je javan, dostupan je, dakle ljudi koji su javno izrazili mi potporu je dostupan na mojoj internetskoj stranici, dakle i tu se vidi da se tu nalazi čitav niz članova Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, hrvatskih književnika, javnih radnika, 50 sveučilišnih profesora, uglavnom 100-tinjak doktora znanosti iz različitih dijelova iz svih hrvatskih zemalja i iz hrvatskoga iseljeništva. Ima naravno puno i ljudi koji se ustručavaju javno izraziti potporu, a privatno to čine, što nažalost pokazuje kakvo je mentalno stanje u domovini, dakle zbog čega se mi danas, dakle 35 godina praktično nakon sloma jednopartijskog totalitarnog sustava, dakle skoro 35 godina nakon ustoličenja demokracije, zbog čega se ljudi i dalje ustručavaju nekoga poduprijeti. To je jedan od i boje, dakle, to je jedan od razloga zbog kojih je ova kandidatura zapravo nužna, jer hoće pokazati, dakle, da se ne treba bojati, da treba ono što u Svetome pismu kaže, dakle, da treba staviti gore srca i pokazati hrabrost, pokazati da se može drugačije i da se ne treba ustručavati, dakle, borbe za jednu novu, za jednu bolju Hrvatsku. Dakle, među tim podupirateljima, dakle, danas je to 330 i nešto imena javno objavljenih, će biti članovi moga izbornog stožera koji će pretežno zapravo činiti mladi ljudi, ali naravno savjete želim i tražim od mnogih, od ljudi koji imaju iskustva, koji imaju znanja, ali pritom treba kazati da nitko od tih mojih podupiratelja i nitko od mojih savjetnika zapravo ne govori u moje ime, jedino ja govorim u svoje ime, jer ja na taj način želim naglasiti da nisam ničiji prirepak, da nisam ničiji izdanak i da nisam ničija lutka na koncu koju će bilo tko povlačiti u perspektivi, dakle na Pantovčaku ili izvan Pantovčaka. Recite nam da li, mislim dobro sad ovo pitanje, naravno da očekujete i nadate se, očekujete li ući u drugi krug i evo ne znam koliko kandidata sad ima uz vas, znamo naravno za gospodina Milanovića, doktora Primorca, koji su evo najavili da idu u utrku za Pantovčak. Dakle, ima kandidat, naravno da, mislim, to kao što ste sami kazali, potpuno je logično da očekujem, dakle, nitko nije ušao u neku utakmicu, a da nije želio pobijediti, da je unaprijed se predao, dakle, ja nisam od onih koji se predaju, bez obzira koliko bitka bila teška. Ne isključuje mogućnost, dakle, sad u ovom trenutku imamo skoro 10 zapravo kandidata i ja ne isključujem mogućnost da ih se pojavi još. Ali zapravo je već sadašnjim kandidaturama postignuta je svrha koju se je htjela postići. Dakle, razbijeni su glasovi takozvane desnice, dakle to naravno da je neprecizan i pogrešan zapravo
po mnogo čemu otegotni. To se nekako uvijek dogodi, evo baš promatramo i uvijek to zaključimo, je li tako? Tako je, ali to nije proces koji se događa slučajno, dakle to je dobrim dijelom dirigirani proces koji se sada u konkretnoj ovoj situaciji događa s ciljem da bi se osigurala Milanovićeva pobjeda. To je u biti zajednički plan Zorana Milanovića i Andreja Plenkovića, koliko god to ljudima sa strane izgledalo neobično s obzirom na njihove javne prepirke, zapravo između njih postoji simbioza jer jedan od drugome ovise. Dakle, jedan funkcionira primarno zbog toga što je onaj drugi onakav kakav jest. A toj kohabitaciji ili toj simbiozi Milanovića i Plenkovića zapravo asistiraju neki koji su za to angažirani, dakle dirigirani, pa da se izrazim u navodnicima i plaćeni, a i neki drugi koji ne shvaćaju zapravo da su nasjeli na taj plan. Ja dakle očekujem ulazak u drugi krug, znam da je to bitka koja, rekoh, ima ozbiljnih prepreka pred sobom, dakle ja do ovog trenutka nisam dobio ni jedne jedine sekunde na bilo kojoj televiziji s nacionalnom koncesijom, dakle u tom pogledu sam jedini kandidat koji ima takav problem, ostali su bez ikakvih problema dolaze na televiziju, meni je to uskraćeno, ali zbog toga se ja ne obraćam nikakvim elitama, ne obraćam se nikakvim partitokratskim strukturama i ne obraćam se vlasnicima medija, nego se obraćam hrvatskom narodu, jer mislim dakle da hrvatski narod traži kandidata koji nema nikakvih drugih ciljeva nego borbu za ono što je autentično hrvatsko, što je 1991. godine se pokazalo mogućim, pa makar uz dlak u cijelome svijetu. Jer nemojmo zaboraviti, dakle, 90. i 91. godine mi, osim pape Ivana Pavla II, mi zapravo nismo imali prijatelja i saveznika u cijelome svijetu, ali smo pokazali da možemo i hoćemo. I pobijedili smo, dakle, da smo se tada uplašili onih koji su jači, koji imaju više cijevi, koji imaju više novca, danas ne bismo imali državu. Dakle, ja sam u sličnoj situaciji, dakle, nemam cijevi, nemam novca kao što imaju drugi, ali imam ono što mislim da može dovesti do pobjede. Naravno. Dobro, drago mi je da ste nam tako to pojasnili i da smo zaključili ovo moje pitanje baš na ovaj način. Eto, mi smo nažalost malo kratki s vremenom danas u ovoj emisiji, pa evo zapravo posljednje pitanje bi bilo da nam kažete što biste možda imali baš poručiti baš za nas Hrvate u iseljeništvu, ponajprije naravno za nas ovdje u Americi. Jedan dio moga programa koji je javno dostupan na mojoj internetskoj stranici posvećen je hrvatskom iseljeništvu, a ja među svojim savjetnicima, prijateljima i podupirateljima imam više istaknutih ljudi koji su desetljećima radili na povezivanju domovinske iseljene Hrvatske. Kako nemamo vremena, onda neću ulaziti u pojedinosti tog programa koji je ostalom dostupan. Ja naime nemam iluzija da će se mnogi Hrvati iz iseljeništva vratiti, ali Hrvatska država, ona mora učiniti sve da se mnogi požele vratiti. Dakle, mora Hrvatsku učiniti poželjnom. Ujedno, u svakom trenutku treba Hrvatima iz iseljeništva odati priznanje što su očuvali svoju nacionalnu svijest, što su pomogli nama u domovini, da i mi čuvamo svoju ona turobna jugoslavenska komunistička vremena i što su u sudbonosnim danima, dakle 90. 91. 92. i krvlju i novcem, Hrvatima iz iseljeništva moramo u svakom trenutku davati priznanje što su očuvali svoju nacionalnu svijest, što su pomogli nama u domovini da u onim teškim vremenima jugoslavenskim komunističkim da čuvamo svoju, jer je njihova borba i njihova hrabrost i publikacije koje su Hrvati u iseljeništvu objavljivali su nas u domovini sokolili i olakšavali nam opstanak. I dakle moramo u svakom trenutku biti zahvalni što su Hrvati iz iseljeništva u sudbonosnim danima Domovinskog rata i krvlju i novcem pomogli osamostaljenju i obrani Hrvatske. To je ono dakle zbog čega u svakom trenutku hrvatskom iseljeništvu treba kazati hvala. Hvala i hvala vama. Evo, ima nas i ovdje nekolicina koji smo bili, koji smo se odvažili, bili smo hrabri, bili smo u Domovinskom ratu, služili smo na ovaj ili onaj način. Tako da hvala i vama, gospodine Jonjić, zahvaljujem vam na ovom današnjem uistinu lijepom druženju i zahvaljujem naravno i na vašem odvojnom vremenu. Evo za nas, za naš radio i naše slušatelje Nova Croatia radija. Puno vam hvala. Hvala vama, srdačan pozdrav svim Hrvatima. Živjela Hrvatska!
Srdačan pozdrav, gospodine Jonjić. Poštovani slušatelji, bio je ovo Tomislav Jonjić, jedan od kandidata na ovogodišnjim predsjedničkim izborima. Gospodine Jonjić, sretno vam. Hvala vam, srdačan pozdrav još jednom. Srdačan pozdrav. Za New York Cross Radio, Petra Peša. Poštovani slušatelji, evo, baš se radujemo danas da u našoj emisiji ni manje ni više imamo jednog od kandidata na ovogodišnjim predsjedničkim izborima. Ovdje u našoj njujorškoj zajednici barem ne znamo